88-godišnja Dragica u Zagrebački dom za umirovljenike prijavila se još prije 18 godina. Za svaki slučaj, kaže, iako joj u tom trenutku nije trebao smještaj. Zato, kad joj je zbog pogoršanja zdravstvenog stanja zatrebao prošle godine, nije imala nikakav problem s čekanjem. Lagala kad bi rekla čekala. Čekala dok naiđe. E, sad više kad nisam mogla, sad je bio red se ide. Smještaj stoji 3.500 kuna. Dom Sveta Ana lani je zaprimio 450 zahtjeva. Mogli su primiti samo 26 novih korisnika. Prioriteti imaju osobe koje su u sustavu socijalne skrbi, gdje će nadležni centri za socijalnu skrb odlaskom u kuću, u obitelj, provjeriti neophodno smještaja takve osobe. 91-godišnja gospođa Fruk nije socijalni slučaj. Kad joj se prije nekoliko godina pogoršalo zdravlje, nije bilo druge nego potražiti privatni smještaj koji pruža skrb 24 sata. Ja nisam mogla samo biti, uvijek je neko treba. Onda, danas je osobu koja mi je imali povjerenja da vas zbilja odvori kako treba, teško naći. Domovi kao oblik institucionalne skrbi o starijima, modele koji se pomalo napušta u Europskoj uniji. Ni Hrvatska tako ne planira gradnju novih. Ako se gradi, treba se graditi nešto manjeg tipa, da bude puno toplije, da bude neko obiteljsko okruženje, jer velike institucije u koje se može smjestiti 300-400 ljudi, naprosto se polako i u Europi napušta. Pavo Ćorluka prije 15 godina shvatio je da država i grad ne pokrivaju sve potrebe starih osoba i njihovih obitelji. Početni posao pružanja zdravstvene njege u kući proširio je i na privatni dom. Način financiranja kakav postoji danas smatra nije pravedan. Voli smo kastu povlaštenu koja može doći u smještaj za 2800, da nismo uopće uzeli kriterij. Zašto je on tamo za 2800, 3600, a s druge strane de facto ljude koji stvarno to treba. Doveli smo u situaciju da moraju tog momenta platiti punu cijenu. Fama je, kaže Ćorluka, da su privatni domovi jeftiniji jer njihovu pravu cijenu podmiruju svi porezni obveznici. A država ne treba, dodaje, financirati domove, već korisnika. No to iziskuje cjelovitu reformu.